Jarun od studenog prošle godine i dalje ne zna za poraz kod kuće. U 22. kolu Puleni i RK Lekes vladali su Bijelo brdo Dine Babića. Jarun je prvi put ove sezone istrčao u sastavu 3-5-2. Na golu je bio Takače Benz, u zadnjoj liniji Međimorec, Jugović i Karamatić. U veznom redu Blaževski, Ačkar, Dobrić i Marušić. U polu špici Kelava, a naprijed istureni Dujmović i Geljić, ujedno i strijelci današnjih pogodaka. Kod Bijelog brda na golu je počeo Đilas, u zadnjoj liniji Majtanić, Gačić i Periša, u veznom redu Žutić, Benić, Gbane, Mišić i Mihaljević, a naprijed su bili Kašiković i Čikvar, također 3-5-2, što nije čudno jer Dino Babić od kad je došao u Bijelo brdo igra taj sastav. Prva prilika odmah je bila i pogodak u 8. minuti, jedan udarac iz kuta, Karamatić je bio prvi na lopti na skoku, proslijedio do Dujmovića koji petom zabija za 1-0 Jaruna. U 25. prva prilika za goste, Mihaljević je opalio s distance, obranio je domaći vratar. U 29. minuti gledamo jednu spornu situaciju, u gostujućem 16-tercu pao je Matej Kelava, no sudac Erceg nije se oglasio. 3 minute kasnije, možda i najbolja prilika gostiju na utakmici, Mihaljević je puca glavom nakon ovog udarca iz kuta, no otišlo je tik uz domaću vratnicu. Pet minuta prije kraja prvog dijela, Dujmović je izašao sam pred Đilasa, no Đilas se brani njegov udarac ovoga puta. Drugo poluvrijeme nešto je bilo siromašnije prilikama od prvog, no odmah kao i u prvom poluvremenu prva prilika odmah je bila i pogodak. Ovoga puta strijelac je Geljić, a strijelac je prvog pogotka Dujmović asistira Geljiću i to je 2-0 za Jarun. U 53. gostujući kapetan Mišić puca iz slobodnjaka, pored gola odlazi lopta. Uslijedila je jedna duža pauza, onda 2 minute prije kraja još jednom je zaprijetio Jarun. Marušić je nakon kombinacije s Bambom opalio preko gostujućih vrata. Jarun se ovom pobjedom popeo na 5. mjesto prvenstvene ljestvice druge HNL, dok je Bijelo brdo palo na 10. Bijelo brdo Dine Babića sljedeće kolo igra protiv bivšeg Babićevog kluba Sesveta, dok igrači Jaruna idu u goste na Maksimir, drugoj momčadi Dinama. Prvih 10-15 minuta prvog poluvremena i 10 minuta drugog poluvremena napravili smo dve neshvatljive greške, nismo bili agresivni, nismo radili pritisak kako smo se dogovorili, jednostavno iz te dvije greške smo i primili ta dva gola, ali dobro, ne mogu dečkima svojima ništa zamjeriti, pokušali su se vratiti u više navrata, nisu uspjeli, imali smo i nekakve prilike, pogotovo Mihaljevićeva glavom, ne znam, u 30. minuti, ali evo, nažalost, Jarun je zabio, mi nismo, a i zasluženo pobjeda Jaruna na kraju, čestitam. Teren je koliko dozvoljavao, probali smo se adaptirati jedni i drugi, mislim da smo uspjeli malo bolje mi. Što se tiče igre, imali smo problema u sastavljanju ekipe, malo 3 ozljede, Vrbanić, Dajčer i Raul je zbog kartona izostao, 3 ljevaka, pa smo tu, Blaževski je prinudno igrao lijevog beka kao dešnjak, ali prilagodili smo se njihovoj taktici isto malo, ustali smo prvi put i u 3-5-2, što nije bilo uobičajeno, radili smo ovaj tjedan da to ispadne što je bolje moguće. Mislim da su dečki stvarno odgovorili dobro i rekli smo da će se voditi bitka i na sredini terena, na te drugih loptama, da su prekidi jako bitni i evo, izreagirali smo dobro i čestitam i ekipi svoj na odličnom angažmanu i na 3 boda.